Preminulo je još dvojica gasitelja. U sklopu istrage o tragediji uhićen vatrogasni zapovjednik Dražen Slavica. Obrada se provodi radi kaznenog djela, teško djelo protiv opće sigurnosti u vezi kaznenog djela dovođenja opasnog života i imovine opće opasnim radnjom ili sredstvom. Norac i Ademi bili su žrtveni jarci, kaže jedan današnji svjedok, dok drugi tvrdi da je Tuđman požalio zbog akcije Medački džep. Vojnički se može smatrati da je akcija izvedena dobro. Međutim, radi se o konačnoj političkoj konotaciji vezano za akciju. Ta se nije sviđala predsjedniku. Zatraženo je rješenje i stegovni postupak protiv gospićkog suca Milanovića. Preminuo je jedan od najvećih tenora, Luciano Pavarotti, a bivši domar Caritasova doma ponovno optužen za silovanje. Od posljedica teških opeklina zadobivenih u kornatskoj tragediji protekle noći umrla su još dvojica vatrogasaca, 19-godišnji Karlo Ševerdija i 52-godišnji Marinko Knežević. Liječnici Zagrebačke klinike za traumatologiju i bolnice Dubrava učinili su sve što su mogli, iako je od početka bilo jasno da najteže ozlijeđeni vatrogasci, koji su već prvog dana bili prebačeni u Zagreb, nisu imali gotovo nikakve šanse. Broj smrtno stradalih u najvećoj tragediji našeg vatrogasta popeo se nažalost na 11. U Splitu se za život bore još dvojca, Ante Jurićev Mikulin i Frane Lučić. Oni su stabilno, ali su i dalje u životnoj opasnosti, kažu liječnici Splitske kliničke bolnice. Lučiću se sinoć pogoršao stanje pluća, pa je na respiratoru, a Mikulin je i danas operiran, rekao je šef tamošnjeg odjela plastične kirurgije Ivan Utrobičić. Mikulinu su liječnici do sad uspjeli ukloniti preko 2/3, a Lučiću 4/5 opečene kože. Danas smo dobili Integru, taj najmoderniji svjetski substitut za pokrivanje, i danas smo ga iskoristili kod naših pacijenata. Zbog smrti Ševerdije, Kneževića i Josipa Lučića, dani žalosti u Šibensko-kninskoj županiji produženi su do nedjelje. U sklopu istrage o uzrocima tragedije policija je privela zapovjednika tamošnje županijske vatrogasne zajednice Dražena Slavicu. Glasnogovornik ravnateljstva policije Krunoslav Borovec potvrdio nam je uhićenje, ali nije htio službeno reći ni kako se osumnjičenik zove, pa tako ni detalje koji bi sugerirali raspolaže li policija ikakvim dokazima protiv Slavice ili se samo povodi za prozirkama lokalne javnosti. Obrada se provodi radi kaznenog djela, teško djelo protiv opće sigurnosti u vezi kaznenog djela dovođenja opasnog života i imovine opće opasnim radnjem ili sredstvom. Međutim, sad u ovoj fazi obrade ja ne mogu reći sve okolnosti pod kojima se ta osoba tereti, nego će o tome biti više govora kad obrada bude gotova. Borović očekuje da će policija sutra u zakonskom 24-satnom roku osumnjičenog privesti istražnom sucu ili ga pustiti. Iznimno, ukoliko se za to pokaže potreba i postoje opravdani razlozi, mi možemo dobiti i produženje od istražnog suca, ali mislim da u ovom slučaju to neće biti potrebno i da ćemo u zakonskom roku dovršiti obradu i nakon toga obavijesti javnost o njezinim rezultatima. Tražeći krivca, podsjećamo, dio rodbine i prijatelja nekih od stradalih vatrogasaca Slavicu su prozvali kao najodgovornijeg za tragediju i uputili mu javne prijetnje na komemoraciji žrtvama. Šibenska policija, koja je Slavicu i uhitila, veli da nikakvu prijavu o prijetnji nije zaprimila. Zbog smrti petorica članova DVD-a Tisno, zapovjednik toga društva, Siniša Solamun, ponudio iz moralnih razloga odluku na svoje mjesto. To je potvrdio predsjednik DVD-a Ivica Kaleb, dodavši kako je Solamun ostavku ponudio još u subotu. No, s tim podatkom nisu izlazili u javnost do današnje izjave šefa sindikata profesionalnih vatrogasaca Mladena Magdića, da su čelnici DVD-a odmah nakon tragedije trebali ponuditi ostavke. Inače, MUP je najavio da će tragediju na Kornatu istražiti radna skupina 20 stručnjaka iz raznih područja, koju će voditi ravnatelj učilišta vatrogastva, zaštite i spašavanja Branko Smrekar. U grupi će biti ekipa sa Zagrebačkog i Splitskog zavoda za sudsku medicinu, Hidrometeorološkog zavoda, Zavoda za vatrootpornost, Kanine u tekstilno-tehnološkog fakulteta, vojske i policije, uz stručnjake iz krim vještačenja i telekomunikacija. Ta će komisija podnijeti izvješće Vijeću za nacionalnu sigurnost sazvanom za sljedeći tjedan. Komemoracija za preminulog predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, kirurga, saborskog zastupnika i Kirinovog prethodnika na čelu MUP-a Marijana Mlinari održana je u Mimari, a pogreb na Varaždinskom groblju.
Obitelj je zamolila sve koji žele odati počast s kupnjom vijenaca, svijeća i cvijeća, da ta sredstva umjesto toga uplate za pomoć obiteljima stradalih vatrogasaca. Slušate aktualni 101. Nastavljeno je suđenje Rahimu Ademiju i Mirku Norcu za ratne zločine u akciji Medački džep 93. koji su se prema jednom od današnjih svjedoka na optuženičkoj klupi našli kao žrtveni jarci. Prijatelju, prijatelju! Da je tadašnji vojno-politički vrh imao volje i proveo istragu o protupravnim događanjima nakon akcije, sve bi se lako utvrdilo, izjavio je na sudu tadašnji pomoćnik načelnika stožera za operativno-nastavne poslove Mladen Šerić. Da je to naredio general Ademi, njega bi noć pojela, mislim, jednostavno takva je situacija bila. I tada bi mi jednostavno skinuli sve moguće efekte sa te operacije, jer nema te ratne operacije gdje nema i prljavih stvari. A kad je na insistiranje UNPROFOR-a došlo do toga da je tu bilo zločina i sve skupa, da se izvuku, traže rješenje i nalaze ga u tome da nađu jednog žrtvenog jarca i pokaza svijetu mi smo nešto napravili. I tu je ispo žrtva general Ademi. I general Norac postaje žrtva na taj način. Njih dvojca nisu imali tu snagu da bi u pobjedničkoj euforiji na terenu naložili istragu, smatra Šerić, prisjetivši se da je Ademičak tražio pomoć vojne policije kako bi zaveo red na tom području, no odgovora nije bilo. Za zločine u akciji saznao je kad je srpska strana zatražila 51 mrtvo tijelo. Tek kad su naši ljudi koji su vršili obdukciju i tek tada smo došli do zaključka da tu bilo i nekakvih civila, ljudi koji su imali rane koje ne bi mogli dobiti u ratnoj operaciji. Ali to je sve jako upitno, prema tome to sve moglo utvrditi. Moglo se utvrditi i da li je počinjen zločin i počinioci. Jer tada se točno znalo ova grupa mrtvih izvučena iz tog područja, na tom području djelovala ta i ta postrojba. Toču tu postrojbu i to bi se čas posla istražilo. Potvrdio je da je na tom području bilo civila, no u vrlo malom broju, i bili su to starci koji su bili dobro naoružani. Među tim starcima, ja znam dobro, bilo je čak gledano na njihovoj televiziji tada jedna žena koja je bila kao heroj njihov. Ona je imala minobacač i mitraljez i ona je svako toliko otvarala vatru direktno s onim najmanjim minobacačem i mogla pogoditi zgradu u Gospiću. I ona je to radila i ona je bila za njih heroj. Kasnije među poginulim i to je starica, znači ona spada u civilnu žrtvu, jel? A civilna žrtva koja je tijekom cijelog rata tukla minobacačom po Gospiću. Što se tiče masovnog paljenja kuća, Šerić veli da je vidio dimnu zavisu duž bojišnice kada je došao u to područje 3 dana nakon akcije. Bilo mu je jasno da se to dogodilo nakon nje jer bi u suprotnom već sve dotad izgorjelo, a smatra da je to bio rezultat negativne reakcije na povlačenje. Šerić je potvrdio i postojanje sektora 1, rekavši da je na terenu kao veza s njim bio admiral Davor Domazet Lošo. Njime je zapovjedao Norac, koji je zapovjedi izravno primao od Bobetka, dok je Ademi formalno bio zamjenik zapovjednika zbornog područja Gospić. Specijalcima je pak zapovjedao general Mladen Markač, s obzirom da njegov zamjenik Željko Sačić i Norac nisu mogli naći zajednički jezik, objasnio Šerić. O toj dvostrukoj liniji zapovjedanja, o kojoj se po prvi put otvoreno govorilo tek jučer, svjedočio je i bivši zamjenik ministra unutarnjih poslova Željko Tomljenović, no on za sektor 1 nije čuo. Ipak potvrdio je da je na terenu vladala netrpeljivost između friških časnika i bivših JNA-ovaca. Postojala osjećajna linija koja je bilo časnika pripadnika bivše JNA, koji su imali određene zapovjedne funkcije, i postojala je druga linija koju je održavao direktno pokrajni ministar obrane, kojim je on direktno praktički zapovjeda određenim zapovjednicima. To su bili sve zapovjednici koji su bili svježim činovi. U to ulazi general Norac. Norac je takve navode kao i jučer odbacio. Tomljenović je tvrdi za zločine saznao tek kasnije kada je o tome bilo i službenih očitovanja. U kasnim komentarima koje su bile neoficijalne prirode, čuo sam da je predsjednik požalio što je general Bobetku odobrio akciju. Vojnički se može smatrati da je akcija izvedena dobro. Međutim, radi se o konačnoj političkoj konotaciji vezano za akciju. Ta se nije sviđala predsjedniku. Aktualni 101. Ponovljeno suđenje optuženima za ratni zločin
noći na Ovčari u studenome 1991. nastavljena je istodobno u Beogradu, bez prisustva javnosti. Saslušan je svjedok suradnik Spase Petković, za kojeg su sudski vještaci ocijenili da je u cijelosti sposoban za rasuđivanje, iako optuženici i njihovi odvjetnici tvrdili da je neubrojiv. Na Petkovićevom se iskazima temelje optužnica, a on je u prvostupanjskom postupku teško teretio većinu okrivljenih, prozivajući ih imenom i prezimenom i potanko opisujući njihovu ulogu u zločinima i strijeljanju oko 200 hrvatskih zarobljenika na Ovčari. Unatoč dojmu čvrste solidarnosti hrvatskih sudaca i s najgorima među njima, razrješenje ipak prijeti gospićkom sucu Branku Milanoviću, široj javnosti poznatom po skandaloznim presudama u kojima nasilno guranje prsta u anus uspoređuje s rukovanjem, osuđuje ljude zbog osmanlijskih zločina, a osuđene ubojice pušta na dopust. Šefica Gospićkog županijskog suda Dubravka Rudalić stegovni postupak nije zatražila ni zbog kojeg od ovih konkretnih slučajeva, nego zato što je jako puno Milanovićevih presuda poništeno u žalbenom postupku pred Vrhovnim sudom. Razlog pokretanja odluke koje su donesene i veći broj ukinutih odluka, te predmeti IKI, to je postupak gdje se postupa prema zakonu o izvršenju kazne zatvora, tu smo našli nekakvih određene nepravilnosti koje ukazuju da se može pokretati stegovni postupak. Dubravka nije htjela biti konkretnija, osim što je naglasila da se potonje ne odnosi na puštanje Vinka Budiše iz zatvora. Predsjednica suda kaže da je analizirala Milanovićev rad u posljednje dvije godine. 70% njegovih kaznenih predmeta u tom razdoblju imalo je ovakav put. Išli su po žalbi na Vrhovni sud, odluke su ukinute, vraćene. Neki predmeti su dodijeljeni u rad drugim sudovima, zato jer mi nismo imali dovoljan broj sudaca, onda i tako. Rudalić je zahtjev podnijela prije punih tjedan dana, no u Državnom sudbenom vijeću kažu da ga još nisu zaprimili. Iako nije prijavila Milanovića zbog slučaja Budiša, o njemu će raspravljati Vrhovni sud, jer je Državno odvjetništvo zatražilo ocjenu zakonitosti odluke da s odsluženja kazne zbog ubojstva može dobiti dopust od mjesec dana. Glavni tenor Luciano Pavarotti umro je jutros u 71. godini u svom domu u rodnoj Modeni. Ocjenu je li bio najveći operni pjevač na svijetu, prepustit ćemo glazbenim kritičarima, no bez ograde može se reći da je bio najpopularniji. France Press piše da ga se smatra najvećim tenorom na svijetu nakon smrti velikog Caruza 1921. Prošle mu je godine bio operiran tumor na gušterači, zbog čega je prekinuo veliku višegodišnju oproštajnu turneju, a preminuo je nakon što mu se stanje jučer naglo pogoršalo. Priča kaže da je, kada se rodio, toliko glasno plakao da mu je već prvog dana života liječnik prorekao karijeru sjajnog tenora. U preko 40 godina pjevanja osvojio je publiku širom svijeta, nastupajući na opernim pozornicama od Milanske skale do Njujorskog metropolitena, ali i na stadionima. Operne arije popularizirao je koncertnim nastupima s prijateljima Joseom Carrerasom i Placidom Domingom, s kojima je činio glasovitu skupinu tri tenora. Nije se libio niti dueta sa zabavno-glazbenim zvijezdama poput Stinga, Joea Cockera i Mariah Carey, a kritičarima koji su bjesnili protiv mješavine žanrova odgovarao je: mogu pisati što žele, osim da sam debeo. Sprovod slavnog tenora bit će u subotu u Modeni. Aktualni 101. Newsflash. Newsflash. It's 101. It's 101. Expect your stuff. Newsflash. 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 Uragan Felix ostavio je za sobom na obalama Nikaragve najmanje 38 mrtvih i 9000 srušenih kuća, a 80 osoba još uvijek se vodi kao nestalo. Radno je na obalama Pacifika, gdje je slabi uragan Henrieta na svom putu već ubio 9 ljudi. Oluja je pogodila i obale Japana, no žrtava ni većih šteta za sad nema. Ime joj je tajfun Pitou, što na mikronezijskom znači lijepi mirisavi cvijet. Aktualni 101. Jer je
Iračka vojska je nesposobna preuzeti kontrolu nad zemljom u idućih godinu i pol dana, a iračka policija toliko je nagrižena korupcijom da bi je trebala u cijelosti raspustiti. Piše to u izvještaju navodno nezavisne komisije, sastavljene od 20-ak većinom umirovljenih američkih vojnih i policijskih časnika, koje je danas predstavljeno Kongresu. Logistička podrška SAD-a Iraku potrebna je vele još najmanje 2 godine. S tim se sigurno ne bi složili stanovnici bagdadskog kvarta Al-Vashas, koji je na spavanju napao američki helikopter. Poginulo je 14, ranjeno 10-ak civila. Aktualni 101. Ne miruje ni Putinova eskadrila, 8 ruskih bombardera letjelo nad Atlantikom blizu norveškog zračnog prostora, a Oslo i London poslali su presretače kako bi pratili njihovo kretanje. Ruski vladar je prošlog mjeseca najavio da će se odmah i zauvijek nastaviti letovi strateških bombardera, prekinuti nakon raspada SSSR-a zbog financijskih teškoća. Europska komisija ne namjerava ukinuti zabranu unosa tekućina u avione sve dok postoji prijetnja napada tekućim eksplozivom. To je odgovor na zahtjeve Europskog parlamenta, čiji su zastupnici zatražili reviziju tog propisa, kritizirajući velike troškove zapljena tekućina poput pića i parfema. Propisi uvedeni nakon što je lani u Londonu otkriven plan rušenja aviona tekućim eksplozivom dopuštaju putnicima u Europskoj uniji da u avion unesu pića ili parfeme već od 100 ml, kupljene u free shopovima pod uvjetom da su zapečaćeni u vrećicama i da prođu sigurnosnu kontrolu. No, putnicima koji dolaze iz trećih zemalja i presjedaju u Uniji, takvi se proizvodi oduzimaju. Bivši domar Caritasovog dječjeg doma u Brezovici, Mario Barlović, koji u Lepoglavi guli 6,5 godina zbog višestrukog silovanja 13-godišnjeg mentalno retardiranog štićenika doma, ponovno je optužen za silovanje i kazneno djelo obljube s djetetom. Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu tereti ga da je kao zaposlenik doma 95. i 96. počinio kazneno djelo obljube s djetetom, a silovanje 98. i 99. godine. Zbog zaštite osobnog i obiteljskog života žrtava i drugih sudionika u postupku, tužiteljstvo je sudu predložilo suđenje iza zatvorenih vrata, a iz istog razloga nisu objavili pojedinosti iz optužnice. Počasni hrvatski konzul u Izraelu, Samuel Schlesinger, pod istragom je tamošnje policije zbog optužbi da je silovao svoju kućnu pomoćnicu. Ispovijest njegove bivše zaposlenice objavio je Jutarnji list, gdje 47-godišnja Ukrajinka tvrdi da ju je konzul Schlesinger silovao 2 puta, a jednom je isto učinio neki njegov prijatelj. Osim toga tvrdi da je tijekom 3 mjeseca, koliko je radila za konzula, bila prisiljavana na ropski rad, nije primala plaću, te su je zabranjivani izlasci iz kuće. Počasni konzul Schlesinger rođen je u Zagrebu, ali još od 48. živi u Izraelu, gdje ujedno predsjedava Hrvatsko-izraelskim društvom. Sve optužbe bivše kućne pomoćnice odbacuje i smatra ju lažljivicom. Nakon što smo reakciju našeg ministarstva vanjskih poslova čekali oko 2 sata, iz ureda glasnogovornika stiglo je priopćenje od 2 rečenice u kojima kažu da ne raspolažu službenim informacijama koje bi potvrđivale navode o počasnom konzulu Izraelu, te da će kada i ako o tome bude izvješteni poduzeti odgovarajuće radnje sukladno ovlastima i proceduri koja regulira postupak opoziva konzula. Aktualni 101. Što se tiče jednog bivšeg diplomata Ljubomira Čučića, izvan raspravno vijeće Općinskog suda u Sisku raspravilo je prijedlog da mu se zbog oduzimanja djeteta odredi pritvorno, rješenje će biti objavljeno tek sutra ujutro. Čučić je na sud došao u pratnji odvjetnika, sudsku raspravu nije želio komentirati, a šutio je i kad je upitan gdje su mu djeca. Smrdljivom i masnom vodom iz vodovodnih cijevi u spornim zgradama na Vrbanima preporučljivo je samo isprati zahod, zaključak je gradske sanitarne inspekcije. Iz poglavarstva ističu da je riječ samo o preporuci iz predostrožnosti, jer se još čekaju rezultati analize za Vrbane 3, a cijevi za analizu se iz zgrade u Palinovečkoj ulici vade tek danas. O uzroku zagađenja vode nevjerojatnim količinama mineralnih ulja, stoga se službeno još ne zna ništa. Pa tako nema ni potvrde špekulacija da bi mogla biti riječ o vodovodnim cijevima izrađenim od recikliranih materijala loše kvalitete.
Investitor Geoprojekt i izvođač Zagreb gradnja o svemu još nisu rekli gotovo ništa, a Miro Lac iz Gradskog ureda za zdravstvo objasnio nam je zašto se odustalo od najavljenog ispiranja cijevi prošlog vikenda. Prema preporukama, znači stručnjaka koji su pokazali već par navrata ispiranju rješavati taj problem, međutim vrijednosti bi se u mah onečišćenja smanjivale, ali bi u vrlo kratkom roku ponovo postigle znatno visoke razine. Stoga je na ponovnu preporuku ljudi odustala se od tog načina i pokušat će se pronaći sustavno problem što je stvarni uzrok onečišćenja. Kakav će se postupak provesti umjesto toga, opisala je šefica gradske sanitarne Nada Brkljačić. Idemo sa senom eliminacija. Upravo danas se radi na otkopavanju cijevi u stanu jednog vlasnika koji je dobrovoljac da se to kod njega napravi. Idemo isključiti najprije, pokušati isključiti najprije cijevi kao takve, cijele interne vodoopskrbne mreže. Ovisno o rezultatima će da provesti i daljnje aktivnosti kriznog stožera. Koliko ja znam, kad nađemo dobrovoljca, a naći ćemo, u svim vertikalama, znači u svim tim ulazima, će se pokušati vaditi cijevi. Da bi sve zvučalo ozbiljnije, formiran je krizni stožer u kojem ekipe iz Zavoda za javno zdravstvo, gradskih reda i inspekcija rade ono što bi inače trebali raditi. Nitko od odgovornih za sad ne želi komentirati nečiju eventualnu krivnju, što su investitori dobili uredne ateste, ako je istina da su za dovod vode postavljene cijevi kakve se smiju koristiti samo za kanalizaciju. Stanarima u međuvremenu preostaje da se do daljnjeg pitkom vodom opskrbljuju na uličnom hidrantu ili kod prijatelja i rođaka. Nuždu, eto, vršit mogu i doma. Oporba seže pokreti, koliko si, koliko si u druge. Opozicija, stranke, partije. Oporba udruženja, koliko si pokreti. Sveže, oporba istraživanja rejtinga političkih stranaka prvi put od ožujka bilježe pad podrške SDP-u. Prema onima agencije Promocija Plus, stranačku ljestvicu predvođe peti mjesec za redom, trenutno sa 29% podrške, što je postotak manje u odnosu na prošli mjesec. Nije im, čini se, pomogla desna retorika, odnosno pokušaj premošćivanja ideoloških ponora. Pad popularnosti SDP-a ne iznenađuje političkog analitičara Davora Dženera, jer veli Zoran Milanović i Ljubo Jurčić svojim su potezima unijeli zbrku među biračko tijelo. Naime, nedopustivo je u političkoj areni koja je uglavnom konsolidirana i u kojoj se korak po korak napušta populistička politička retorika, pokušati nepostojanje racionalnih policy paketa nadomjestiti catch-all retorikom i populizmom koji neodoljivo podsjeća na populizam autoritarnog pokreta što ga je 90-ih predvodio Franjo Tuđman. Pojavom friških lica činilo se da će SDP postati stranka koja će zastupati modernu europsku socijaldemokraciju. Umjesto toga, sa gospodinom Milanovićem i gospodinom Jurčićem dobili smo jednu čudnu kombinaciju nacionalističkog populizma, državnog intervencionizma i zapravo ispod površine prilično anti-europske politike. SDP-ovo biračko tijelo već je počelo kažnjavati njihove nacionalističke eskapade i povijesni revizionizam, a birače sa desnice izgleda nisu pridobili. U ovakvim situacijama svaka naznaka pada je naznaka ozbiljnih promjena unutar biračkog tijela. Pad od 1% u predizbornoj kampanji je veliki pad nakon mjeseci rasta. Aktualni. Predsjednica HSLS-a Đurđa Adlešić i potpredsjednik HSS-a Božidar Pankretić opovrgnuli su da su s HDZ-om razgovarali o koaliciji, istaknuvši da će temelj mogućih postizbornih koalicija biti poštivanje njihovog programa. Sastali smo se sa Sanaderom, ali se o koaliciji nije razgovaralo, rekla Đurđa na presici, na kojoj su dvije stranke predstavile prijedlog izmjene zakona o obvezama i pravima državnih dužnosnika. Prema prijedlogu njih bi trebalo izbaciti iz nadzornih odbora i to je test za sve potencijalne partnere nakon izbora, poručuju čelnici dviju stranaka. Iako je ranije odbijen u parlamentu, prijedlog je podržala struka, veli Đurđa. Mislimo da je ovo potrebno donijeti upravo za mandata
ove vlade, kako bi se visoko podigla ljestvica za buduću vladu, jer vjerujemo da nema ozbiljne i odgovorne vlade koja će ponovo dopustiti da državnom imovinom upravljaju ljudi koji često puta nemaju dovoljno znanja. Protektor Bosne i Hercegovine Miroslav Lajčak pozvao je opet srpske i bošnjačke političare da prestanu s prepirkama i krenu s reformama. U prvom govoru u BiH parlamentu poručio im je da se moraju odlučiti hoće li u Europu ili u izolaciju. Premijer Republike Srpske Milorad Dodik odmah je odgovorio da reforma policije, koja podrazumijeva ukidanje srpske policije, ne dolazi u obzir ni po cijenu izolacije, a muslimanski član BiH, predsjedništva Hari Silajđić, su odgovornost za stanje u zemlji svalio je na političare bosanskih Srba. Na poziv međunarodnog Lajčaka, kojeg je podržao i predsjedatelj vijeća ministara Nikola Špirić, zastupnički dom parlamenta BiH, odobrio pristupanje sporazuma o slobodnoj trgovini u središnjoj Europi, hrvatske rečeno CEFTA. Tvrtke iz BiH izložene su tako tržišnom natjecanju, a potpis na sporazum zamijenit će više od 30 bilateralnih ugovora kojima je do sada bila regulirana trgovinska razmjena sa zemljama regije. Što to znači za hrvatsko gospodarstvo, te za nastup naših tvrtki na susjednom tržištu, komentira Silva Stipić, zamjenica direktorice sektora za međunarodne odnose Hrvatske gospodarske komore. Možemo ocijeniti izuzetno pozitivnim hrvatske tvrtke s obzirom da ih ocjenjujemo da su najkonkurentnije i najrazvijenije u regiji i doista se može predvidjeti da će i ostvariti značajniji izvoz upravo u zemljama regije i ojačati položaj na tom tržištu. Kumulaciju podrijetla robe, mogućnost koja prije nije postojala, Silva drži jednom od najvećih benefita za hrvatske tvrtke, budući će za pretpostaviti je povećati izvoz ne samo na tržište regije, nego i na tržište Europske unije. Teško je reći koliko će se tu love više pojaviti u izvozu naših proizvoda, no u komori očekuju jačanje ne samo trgovinskih odnosa, nego jačanje stranih ulaganja. Anyway, zaključuje zamjenica direktorice sektora za međunarodne odnose Hrvatske gospodarske komore. Nama je drago da je ratifikacijom se donosi transparentni nastup na tom tržištu i da će se tako izbjeći neke jednostrane odluke koje su se posljednjih nekoliko godina pojavljivale u odnosima sa posebno sa Bosnom i Hercegovinom i u određenoj mjeri ograničavale razvoj trgovačkih odnosa. I sutra će biti oblačno s povremenom kišom koje će više pasti u prvom dijelu dana. Jutarnja temperatura oko 9, najviša dnevna do 16 stupnjeva, a biometeorološka situacija bit će razmjerno povoljna. Aktualni 101. Pročitala vam je Dubravka Bratović, realizirao Goran Bernović. Sve ostalo napravili su Miljenko Cvitković, Tomislav Čehulić, Petar Panjkota, Tim Perkov, Saša Tešić, Andreja Žapčić i današnji urednik Milan Peh.